Dobrodošli poštovani, počinje dnevnik, evo što izdvajamo. Dužnici u švicarcu u iščekivanju, vlada priprema prijedlog konverzije švicarca u eure uz otpis dijela glavnice kredita, značajno će se umanjiti glavnica, a i rate padaju. Zaključen natječaj za popunu mjesta u oba studentska doma pružat će smještaj za 668 studenata, dok će ih 600 dobivati potporu od 200 kuna mjesečno za privatno stanovanje. U Vukovaru otvoren 9. Vukovar Film Festival, na kojem će biti prikazana 84 filma iz produkcijskih studija zemalja Podunavske regije. Bude li prema najavama koje stižu iz Banskih dvora, dužnici u švicarskim francima u Hrvatskoj mogli bi uskoro osjetiti olakšanje. Temeljem prijedloga koji se u vladi ubrzano priprema, sporni bi krediti iz švicaraca trebali biti pretvoreni u euro i to na teret banke. Konverzije bi se radile na dan dizanja kredita i to po kamatnoj stopi koja je toga dana vrijedila za stambene kredite u eurima. Suzdržano, ali zadovoljno to komentiraju iz udruge Franak, jer konačno će se smanjiti glavnica, a i rate će se smanjiti. I to možda već za mjesec dana do dva, nakon što prođe saborsku proceduru i krene u primjenu. Zbog divljanja švicarskog franka stotine je kuća završilo na bubnju. Svaki treći dužnik obolio je uslijed stresa, a svako malo netko je presudio sam sebi. No loše mogle bi zamijeniti bolje vijesti. U vladi pripremaju prijedlog konverzije švicarca u eure uz otpis dijela glavnice kredita. Da će sve kredite u švicarskim francima pretvoriti, konvertirati, kako god, u eure na početni tečaj. Šta to znači? Znači da se izjednačavaju dužnici u eurima sa dužnicima u švicarskim francima. Vama će, recimo, karikiram, ako 1.1.2007. ste digli kredit, pogledate koji je bio tečaj na taj dan i na taj dan se kao da ste dobili kredit u eurima i računa vam se anuitet, znači do dana današnjeg, znači totalno izjednačavanje sa kreditima u eurima. Sav onaj preplaćeni dio, naravno mi smo više platili, recimo konkretno u mom slučaju oko 190 tisuća kuna, će se umanjiti naknadno, glavnica će se umanjiti. Većina kredita u švicarcima je podignuta 2007. Tada je tečaj bio privlačno nizak, a vladinim modelom ovo će mu biti prvo približavanje nakon mučnih godina. U švicarcima je bila od 3,99 do 4,5, 4,20, oko 4 se vrtila, a kamata za euro je bilo oko 5,5, tako nešto cca. Tako da ljudi mogu računati nekako u glavama da će im biti to, znači neće više imati kredit po 3,23 u švicarcima, nek će imati recimo po 5,5 u eurima i svaki anuitet će se posebno izračunati. Znači točno će biti ono sve što ste pretplatili, to će vam se od glavnice oduzeti. Trošak konverzije kredita u euro kao i otpisa dijela glavnice u cijelosti bi snosile banke, dok bi pak država taj iznos bankama kompenzirala kao poreznu olakšicu. U udruzi Franak predviđaju da će nakon procedure primjena prijedloga krenuti još ove godine. Definitivno ove godine. Nama u vjetar u leđa idu izbori, naravno svi se bore za glasače, ali recimo nekih 15 dana bi vlada trebala donijeti odluku. Sad bi mi trebali vidjeti kakva je to odluka pa da je izbrusimo. Ako još treba nešto, da kad ta bude odluka da se ne mora mijenjati opet 2-3 godine ili ne znam šta, da se tu ne pogreši. Zato mi smo euforični, ali ne još toliko, jer trebamo još na čeka rad i kroz nekih, ja mislim, ne znam, kroz mjesec i pol, dva, da bi to sve bilo riješeno, zavisno koliko će oni dati nalog bankama. I vjetar u leđe, sigurno crnogorski model, mi ga zovemo crnogorski model, on je sve kredite proglasio praktički ništetnim i vratio je na konverziju u eure, na početni tečaj. Poljska riješila, Mađarska riješila, evo sad pred pragom da mi riješimo. Onda slijedi tehnički posao u bankama, jer svaki dužnik je druga priča. Najbitnije u cijeloj toj priči da će banka imati individualni pristup, znači zvaće vas, morat će zvati na razgovor. Točno u vaš slučaj neće biti ono ocijepit pa to je to, nego vi imate taj, jer kažem, 10 ljudi imaju 10 istih kredita, ujedno različitih. Neko je radio reprogram, neko nije, neko je na 30, neko na 20 i to je jako velika oscilacija u anuitetima. Prijedlog se odnosi na sve kredite u švicarcima. Svi krediti u švicarskim francima, znači bilo da je stambeni, bilo adaptacijski, bilo da je bilo koji kredit, autokrediti, svi. Bilo da je otplaćen, bilo da je svi krediti koji su postojali moraju se konvertirati u euro. Naravno, vjerojatno ko je pretplatio, znači da će se dogovoriti sa bankom da smo taj iznos vratiti. Ima i takvih slučajeva.
U udruzi Franak kažu da su izrazito zadovoljni, ali s euforijom mogu čekati. Idemo u Vukovar. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava otvorio je novo izgrađeno parkiralište na tamošnjem trgu Kralja Tomislava. Derutno i zapušteno parkiralište sada je dobilo posve novo ruho, a za izgradnju 11 parkirališnih mjesta i prilaz stambenim objektima utrošeno je 338 tisuća kuna. Iako u centru grada ovaj dio Vukovara do sad je bio potpuno zapušten, no sada je oronuli parking i neuređeno zemljište pokraj zamijenila potpuno drugačija slika. S ovih 11 parkirnih mjesta sad smo na više od 400 uređenih parkirnih mjesta u gradu Vukovaru na kojima se vrši naplata i mislim da je ova investicija koja je nešto manja od 400 tisuća kuna koju je po narudžbi grada Vukovara odradila gradska tvrtka Komunalac, da je sa njom ipak nije veliko parkiralište, ali je jako važno s obzirom da se nalazi na državnoj cesti D1. Odmah s druge strane novo uređenog parkirališta Komunalac je uredio i park koji sada ima i malu šetnicu sa sjenicom. S ovim smo dobili jednu lijepu cjelinu, također valja spomenuti ovaj novi parkić preko puta koji također ima svoju nekakvu novu vizuru, tako da pomalo je dobro vidjeti da stvari idu prema naprijed i da barem ova vizura središta poprima nekakav svoj zadovoljavajući izgled. Osim parkirališta u samom gradskom središtu uređuju se i ona u ostalim dijelovima grada. Pri samom kraju su i radovi u ulici Vile Velebita kod Doma zdravlja u Borovu naselju. Imat ćete prigodu, bit ćete pozvani i tamo ćemo službeno napraviti otvorenje. To je isto također važan jer nam parking, naravno Dom zdravlja, tamo dolaze ljudi, pogotovo starije osobe, vrlo često i nezgodno kad prostor nije ispeglan, ravan, lako može doći do ozljede, tako da smo uzeli u prioritet i to mjesto. Vukovarski gradonačelnik ovom prigodom je najavio izgradnju novog parkirališta na Olajnici u stambene zgrade jer se dosadašnje rješenje pokazalo neprikladno. Imamo jedan kapitalnu investiciju, radi se o parkiralištu u naselju Olajnica, gdje je stvarno sve ove godine situacija teška po pitanju nedostatka parkirnih mjesta, pogotovo u zimskom periodu kad ni ralica čak ne može ući cestom unutra jer su auti parkirani sa strane. Dovršetkom ovih projekata Vukovar će još postati bliži zacrtanim visokim standardima života za sve koji u njemu žive. Šećerna repa ove godine neće imati fantastičan urod kao prošlogodišnja, ali primjenom dobrog sjemena i ispravnih agrotehničkih mjera njena kvaliteta može biti vrhunska. Zaključeno je to na danima šećerne repe koju je tvrtka KVS organizirala na probnim poljima oko Kneževih vinograda. Potražnja za sirovinom je dobra, a dobra okolnost za proizvođače je i to što na području Slavonije postoje 3 šećerane. Upoznavanje proizvođača i zainteresiranih poljoprivrednika s načinima kvalitetne i produktivne proizvodnje šećerne repe jedan je od temeljnih ciljeva organizacije ovakvih događaja. Dani polja su zapravo prilika da svaki pojedinac, seljak, farmer, proizvođač može uživo vidjeti kako izgledaju naše kulture na terenu, znači kako one reagiraju na određene vremenske prilike ili neprilike. S obzirom da je godina bila sušna, mogu vidjeti zapravo kako naši hibridi i sorte reagiraju na terenu. Dani šećerne repe ove godine nisu slučajno održani baš u Kneževim vinogradima, odnosno u Baranji, s obzirom da je crnica izuzetno pogodna za uzgoj spomenute kulture. Ove godine je to, ajmo reći, možda nešto malo lošije nego prošle godine, iako, kažem, unatoč ovim sušnim uvjetima i ova 2-3 toplinska udara koja su bila tijekom ovih proteklih ljetnih mjeseci, repa još uvijek dobro izgleda. Nešto je to što se tiče samog izgleda, a i vjerojatno, ne vjerojatno, nego sigurno i prinosa će biti nešto lošije od prošle godine, ali kažem, prošle godine smo imali stvarno jednu godinu koju nismo nikad u povijest imali, gdje su nam prinosi bili u prosjeku izrazito veliki. Bez obzira na manji urod, kvaliteta i digestija repe bit će puno veća. Iz perspektive šećerana repe nikad nema dovoljno, a procjene se kreću između 13,5 i 14 tisuća zasijanih hektara. Nažalost, to je 30-40% možda manje nego prošle godine. Mi se nadamo, ova godina će biti, što se tiče samog financijskog rezultata, možda bolja nego prošla. Ako uzmemo u obzir, prinosi će biti nešto manji, međutim digestija će biti puno veća, pa će ta prosječna cijena biti viša. Naravno da svi gledamo na svjetsko tržište, europsko tržište šećera i čekamo da se ta cijena šećera na europskom tržištu podigne bar na 500 eura, tako da bi onda i naše šećerane mogle ići sa tom proizvodnom cijenom šećerne repe gore.
Iako ova godina neće srušiti prošlogodišnje rekorde, proizvođači šećera pretežno su zadovoljni stanjem na poljima, a postizanje željene otkupne cijene nova je runda u kojoj tek trebaju odmjeriti snage s otkupljivačima i tržištem. Nakon žalbenog roka i pripadajuće procedure zaključen je natječaj za popunu mjesta u oba studentska doma u Osijeku koji će već od 1. rujna otvoriti svoja vrata i to za 668 studenata, dok će njih 600 dobivati mjesečnu potporu od 200 kuna za smještaj kod privatnih stanodavaca. Već godinama je izražen kronični nedostatak smještajnih kapaciteta u svim studentskim domovima u Hrvatskoj, pa tako i najvećem sveučilišnom centru njenog istočnog dijela u Osijeku. Od 1. do 24. srpnja bio je otvoren natječaj za smještaj u dva osječka doma, u novom domu u sveučilišnom kampusu te starom ulici Ivana Gorana Kovačića. Zanimanje je ovoga puta bilo gotovo trostruko veće od postojećeg broja ležaja. Prijavilo se nekih 1670 studenata, neki od njih nisu imali potpunu dokumentaciju u smislu svih podnešenih dokumenata, odnosno tehnike prijave, ali ponovilo se to da se osjeti taj nedostatak mjesta studenata, što nije problem samo našeg sveučilišta, to je problem u cijeloj našoj Republici Hrvatskoj. Po isteku žalbenog roka i provjere pristigle dokumentacije, posebno je povjerenstvo studentskog centra objavilo konačne rezultate natječaja. Povjerenstvu za prigovore stiglo 167 tih prigovora ili žalbi. Kao i uvijek, najveći broj žalbi odnosi se na to, na teški socijalni status studenata koji zahtijevaju taj svoj smještaj u studentskom domu. Međutim, osnovom toga mi ne možemo dodijeliti neke dodatne bodove. I nakon provedenog tog žalbenog postupka, od tih 167 zahtjeva udovoljeno je za nekih 25-6, gdje su možda izostali neki dodatni bodovi u prvom krugu. Bodovanje uvjeta uključivalo izvrsnost, odnosno rezultate dosadašnjeg školovanja, možebitne statuse djeteta hrvatskog branitelja ili hrvatskog ratnog invalida, te socijalni, odnosno obiteljski status redovnog studenta. Po prvi put ove godine spojeni su natječaj za smještaj u domu i natječaj za subvencioniranje smještaja kod privatnog stanodavca. Do ove akademske godine njih 1000 dobivalo mjesečno 147 kuna subvencije. Od ove godine ukupni iznos za ovu namjenu drugačije će se raspoređivati. Smještaj u studentske domove preko natječaja bilo je 668 mjesta, od toga 417 u novom domu i 251 u starom domu, te 600 mjesta za dodjelu subvencije za privatno stanovanje u iznosu od 200 kuna. Znači, od tih 417, koliko je novi dom, 85 su dobili brucoši, a ostatak su dobili studenti viših godina, dok u starom domu je 38 mjesta za brucoše, ostatak također studenti viših godina, u nekom omjeru je bilo tako, obzirom da studiranje traje nekih 5 godina, pa se tako se rasporedilo. Već od utorka 1. rujna osječki domovi otvaraju vrata za prve studente. 1.9. kreću upisi za studente viših godina, dok za brucoše upisi kreću 1.10. To znači da s tim danima oni mogu... Tako je, stupiti u selu, direkt već useliti u dom. Svi studenti dobit će ili su već elektronskom poštom dobili obavijesti o svom prijamu ili odbijanju smještaja, a sve dodatne informacije mogu se i dalje dobiti radnim danom od 7 do 15 sati u službi smještaja Studentskog centra Osijek. Projekcijom kratkometražnog igranog filma Horvatovi redatelja Arsena Oremovića i službeno je otvoren 9. Vukovar Film Festival. Od 24. do 29. kolovoza publika će imati priliku pogledati 84 filma razvrstana u 11 kategorija, a projekcije će se održavati na 8 lokacija u 3 grada. Po prvi put filmovi će se prikazivati u Valpovu i na Vučedolu u novo otvorenom muzeju Vučedolske kulture, a ovogodišnji Vukovar Film Festival dobio je i prestižnu oznaku kulturnog projekta unutar Europske strategije za podunavsku regiju. Ružičasti tepih uz Dunav znak je da su u Vukovaru došli dani filma. 9. izdanje Vukovar Film Festivala donosi čak 84 dugometražna, kratkometražna i dokumentarna filma u kojima će publika imati priliku uživati sve do subote 29. kolovoza. I ove godine, što nam je jako drago, donosimo sveukupno puno dobrih filmova. Imamo ih 84. Naglasak je naravno kao i uvijek, to su neka najnovija, recentna, vrlo svježa ostvarenja koja su pristigla sa A festivala, svjetskih A festivala. Mi sve ukupno donosimo čak 15. To su filmovi koji su dobili nagrade na ovogodišnjem izdanju Berlinalea, Kana, imamo jedan sa Sundance-a.
Ipak čast otvoriti festival pripala je domaćem filmu Horvatovi, kratkometražnom prvijencu redatelja Arsena Oremovića, koji je na Vukovar Film Festivalu već osvojio Grand Prix, i to prije 2 godine za dokumentarac U ratu sa Švicarcem. Situacija iz, recimo to tako, svakodnevnog života Hrvatske i Hrvata, koju sam smjestio iz nekog nedefiniranog prostora, iz Tomićove priče smjestio sam na zagrebačku trešnjevku kao simbol nečeg, nekakve socijalne svijesti i pomoći koja mislim da, da nam nedostaje u zadnje vrijeme, ali mislim da je to metafora za cijelu Hrvatsku. U glavnim ulogama našli su se Bojan Navojec kao sredovječni muškarac koji nikako ne može spojiti kraj s krajem, te Ana Majhenić kao njegova supruga koju je život pretvorio u gubitnicu. Priča koja je izrazito zanimljiva, poetična, sadržaj, rad s ljudima, glumci, sve zajedno, jedna jako dobra atmosfera, jako dobra ekipa, dobra priča, dobar scenarij, nije se moglo reći ne. A Vukovar Film Festivalu ne može reći ne niti sve brojnija publika u kojoj su se mogla vidjeti i brojna poznata, ali i stručna lica. Uz to što volim vidjeti filmove koji su sad, evo, i ove godine izuzetni filmovi sa velikih festivala, neki premijerno se prikazuju. Dakle, jedna dobra atmosfera za filmoljubce, izuzetna meka, i nadam se da će ove godine uživati. Mi se trudimo i medijski i u smislu zabave nakon filmova da grad cijeli ožive. Ove godine po prvi puta se i turistička zajednica grada Vukovara organizirala, pa su i kafići gradski se uključili u to, tako da ove godine naša ta takozvana party zona proširena na praktično cijeli centar grada. Vukovar se sa svojim festivalom definitivno ucrtao na mapu filmskih središta Hrvatske. Pula primjerice ima arenu, ali ni Vukovar ne zaostaje atraktivnim lokacijama na kojima se prikazuju filmovi. Krenuli smo sa šlepom, imali smo određenih problema, ali ove godine evo imamo na 6 lokacija naše projekcije. To je naša Vukovarska Ada, Agencija za vodne puteve, Kino u Borovu naselju, Sinestar, Arheološki muzej na Vučedolu, također i muzej dvorca Elc, grofa dvorca Elc. Ja vjerujem da pregršt ovih dobrih filmova će privući filmoljubce i ova 7. umjetnost da će publici dati sve ono za što su i došli. Odlični filmovi u odličnom ambijentu. Što više za poželjeti. VFF je postao vukovarski brend. A u Vukovaru je otvoren i 8. vukovarski etno sajam. Svoje proizvode izložilo je 33 izlagača, većinom OPG-a, te predstavnici nekoliko gradskih udruga. Ove godine sajam se održava čak mjesec dana ranije od uobičajenog, kako bi se ponuda u gradu u vrijeme Vukovarskog filmskog festivala dodatno upotpunila. 8. izdanje Vukovarskog etno sajma ove godine znatno ranije nego je to bilo dosadašnjih godina, i to iz jednog posebnog razloga. Ove godine smo ga stavili malo ranije, ne malo nego mjesec dana, smo ga htjeli uklopiti u održavanje Vukovar Film Festivala kao jedan vid dodatne ponude upravo zbog te tradicije, autohtonosti, pa da svi posjetitelji Vukovar Film Festivala mogu vidjeti ono što nudi ovo naše područje. Bilo smo po redu, 33 OPG-a ili obrta su prisutna iz grada Vukovara i okolice. Čujte, promocija naše kulture, tradicijskih zanimanja, naših običaja, na kraju krajeva, evo i kulture, kao što čujemo, i tamburaše. Predstavljanje autohtonih proizvoda iznimno je važno, posebice što se Vukovar nastoji promovirati kao turističko odredište u istočnoj Hrvatskoj. Od zadnjih godina upravo ta autohtonost se sve više provlači u priču o turizmu, i to je naš adut, jer mi jesmo po mnogo tome specifični, autohtoni, izvuklo se puno toga iz bakinih škrinja i polako, sigurnim koracima idemo naprijed. Na Vukovarskom etno sajmu predstavila se i udruga Njemaca i Austrijanaca, i to preko umjetnice Dragice. Predstavljam uglavnom ulja na platnu koju radim sama, rukotvorine razne, dekupaž na drvetu. Zatim predstavljam, šijem čak i torbe vukovarske. Upravo Vukovar veliki je motiv svima koji izlažu na Vukovarskom etno sajmu. Grad heroj, nepresušna inspiracija, posebice za umjetnike. Vukovar je moj grad, Vukovar ja obožavam. Bez obzira na sve, ja ne stignem niti hoću voditi neku politiku. Ja sam vrednica, ja radim. Ono što trebam znati, znam, ostavljam to za sebe i idemo dalje, život teče dalje.
Još jedan vukovarski umjetnik našao je svoje mjesto u dvorani Radničkog doma u vukovarskom gradskom središtu. Konkretno se radi o pirografiji, znači crtanje paljenjem po drvetu, kažem, vukovarski motivi, vjerski motivi, ono, najčešće što se traži i po narudžbama, recimo, što se kaže. Evo, koliko je teško raditi pirografiju? Pa strpljenja i mirna ruka. Pa sad, nešto je lakše, nešto je teže, zavisi od motiva i uglavnom puno živaca i strpljenja. Ali mogu reći kao radna terapija, preporučam. I obitelj Kuruc stvara uz Vukovar, no ovisno o mjestu sajma, mijenja se i potražnja. Zavisi gdje se nađemo, uglavnom vjerski najviše, a onda recimo tema Hrvatske. Znači Hrvatska, šahovnice, grbovi, karta i tako. Nađe se to i pokoji motiv vukovarski, ali opet kažem, Vukovar je nekako ono, najviše vodotoran, što bi se reklo, to je ono najbitnije. Osmi vukovarski etnosajam otvoren je do 29. kolovoza, svi ste pozvani posjetiti grad Vukovar, ovih dana grad filmske kulture i autohtonih proizvoda. Nakon osvajanja trećeg mjesta na jakom međunarodnom turniru u Srpskoj Kanježiru, kometaši hrvatskog doprvaka Nexa nastavljaju pripreme sudjelovanjem na još kvalitetnijem međunarodnom turniru u glavnom makedonskom gradu Skoplju. U prvom susretu svoje skupine našički rukometaši poraženi su od domaćina Skopskog Vardara rezultatom 26-36. Najefikasniji našičani bili su Barišić Jaman s 5 te Nenadić i Božić Pavletić sa po 4 postignuta pogotka. Treći sudionik ove skupine je višestruki prvak Rusije Čehovski Medvjedi s kojim Nex igra u srijedu 26. kolovoza u 20 sati. U drugoj skupini turnira u Skoplju još su švedski Kristianstad, ruski Krasnodar i skopski Metalurg. A u srijedu nas diljem zemlje očekuje pravo ljetno vrijeme, pretežno sunčano i vrlo toplo, u istočnoj Slavoniji mjestimice i vruće. U kopnenim će predjelima biti slabog sjeveroistočnog vjetra. Temperatura zraka na kopnu između 11 i 16 ujutro, te od 25 do 31 stupnja Celzijeva tijekom dana. Toliko u Dnevniku. Hvala vam za pozornost. Ostanite u nastavku za naš program. Doviđenja.